Sigurno ste čuli kako poneke nekretnine u Hrvatskoj čekaju na svog kupca i po nekoliko godina. Prodavateljima je to već postala noćna mora. Pokušali su i preko agencija, i preko poznanstava, i rođaka, i prijatelja. Čak su i cijene spuštali nekoliko puta. Međutim, ništa se nije dogodilo. Ali postoji rješenje. Treba im homestaging. Dobrodošli na naš YouTube kanal. Ja sam Jasminka Fišer-Gavranović iz agencije Alfa nekretnine iz Vodica. Ovlašteni agent za nekretnine, zaljubljenik u lijepe interijere i homestaging ekspert. Nemojte se zaboraviti pretplatiti na naš YouTube kanal jer ćete tako prvi saznati što smo novo snimili. U današnje vrijeme su internet i online pretraživanje jedini kontakt kojeg će svaki potencijalni kupac napraviti u potrazi za svojom idealnom nekretninom. Svaki kupac će u stvari iz svog doma na nekom od internet oglasnika prvu selekciju napraviti isključivo pomoću fotografija. Ako mu se ne svidi to što vidi na fotografijama, samo će ići dalje sve dok mu nešto lijepo, oku privlačno ne zaokupi pažnju. Jeste li znali da kupci kupuju nekretnine osjećajem? Jer im se sviđa ono što vide, a sviđati se je osjećaj. Ako im se sviđa vaša fotografija, dogovaraju termin za pregled. Ako ih ima više koji dogovaraju termin za pregled, nekretnina će se prije prodati. Jeste li znali da kupac koji pogleda nekretninu uživo odluku o svojoj kupovini donosi u prvih 10 sekundi? Što je to u stvari što im privlači pažnju? Ma radi se o prvom dojmu kojeg je tako lijepo uređena nekretnina ostavila na kupca koji je naprosto vidio sebe u njoj. To je razlog zbog čega bi prodavatelji nekretnina trebali malo više pažnje posvetiti tom uređenju. Jer jednostavno kada se nekretnina prodaje, vi u stvari prodajete proizvod. Trebate to zapakirati na najbolji mogući način da se svidi kupcu. Znate i sami da se o svemu drugom više posveti pažnja. Na primjer, kad prodajete auto, ušminkate ga da bi ga prezentirali kupcu. Ili kad izlazite van, malo se bolje uredite da sebe prikažete u boljem svjetlu. Tako isto, kad prodajete nekretninu, treba se posvetiti posebna pažnja. Postoji tehnika uređenja nekretnina za prodaju i najam koja se zove homestaging. Homestaging, koji se još naziva i property styling, je osmišljena, sistematska i koordinirana metodologija pripreme nekretnina za prodaju ili najam na tržištu nekretnina. Homestaging je ujedno i umjetnost uređenja nekretnina gdje se pri njenoj prezentaciji ističu njene najbolje karakteristike i kvalitete, dok se ono manje dobro stavlja u drugi plan. U Hrvatskoj ne postoji izraz za homestaging, nego se uglavnom koriste riječi kao što su stiliziranje nekretnina, pretprodajno uređenje ili jednostavno uređenje i dekoriranje nekretnina za prodaju. Djelatnost homestaginga je osmišljena u Americi, polako se širi Europom, a evo dolazi i u Hrvatsku. Vani je to jedna ogromna industrija i već je dokazano da nekretnina uređena na ovakav način brže dolazi do kupca, lakše se prodaje i postiže čak i bolju cijenu. Ne morate više spuštati cijenu da bi prodali nekretninu. Uredite ju homestagingom. Homestaging je vani vrlo popularan i vrlo je normalno da prodavatelji angažiraju homestagere da im urede nekretninu za prodaju i tek onda se daje takva nekretnina u agencije za nekretnine. Homestaging treba gledati kao na jedan marketinški potez, gdje u stvari treba uložiti da bi se dobilo. Ili bolje rečeno, treba uložiti malo da bi se dobilo puno.
Ovo je moja omiljena tema i mogla bi pričati satima. Međutim, u ovom videu sam htjela reći nešto najopćenitije o homestagingu. U nekim drugim videima ću govoriti o tome kako to u stvari funkcionira u praksi, koja je razlika između homestaginga i dizajna interijera, koliko to košta, kome je namijenjen i reći ću vam i neke savjete i trikove kako se to sve postiže. Više detalja o homestagingu možete pronaći na nekom od mojih blogova na našim web stranicama alfanekretnine.hr. Da biste prodali vašu nekretninu brzo, pravom kupcu i za dobru cijenu, koristite usluge homestaginga i kontaktirajte me još danas na moj e-mail.